U Krapini su dodijeljene potpore vlasnicima tradicijskih i umjetničkih obrta s područja Krapinsko-zagorske županije za kupnju strojeva i opreme ili poboljšanje uvjeta poslovanja. Ove godine natječaj je bio otvoren od 9. travnja do 9. svibnja. Pristiglo je 18 zahtjeva i od svih 18 zahtjeva zahtjevi su bili potpuni i zadovoljili su uvjete. Ove godine Krapinsko-zagorska županija osigurala 76.936 kuna. U proračunu Krapinsko-zagorske županije je za ove namjene preostalo 25.000 kuna koje će se uplatiti cehu tradicijskih i umjetničkih obrta za njihove potrebe. Drago mi je da smo mogli dodijeliti sredstva. Evo, zahvaljujem u ime županije na tome što ste se prijavili. I naravno, Krapinsko-zagorska županija će iduće godine također raspisati natječaj. Pa evo, već sad vas pozivam da pratite natječaj i prijavite se i iduće godine kako bi mogli očuvati našu tradiciju i naše tradicijske obrte. Obrtnici koji se bave tradicijskim i umjetničkim obrtima teško da mogu biti zadovoljni ovim sredstvima, ali je ipak neka pomoć. Dali smo s ovim sredstvima zadovoljni? Naravno da ne. S tim sredstvima bi mogli biti zadovoljni da se status tradicijskih i umjetničkih obrta malo drugačije posložio u samom društvu. Ali dobro, za sve nam treba vremena. Status tradicijskih i umjetničkih obrta treba podići na jedan viši nivo, jer ti obrti čuvaju našu prošlost. I nije to nekako veliko dohodovno zanimanje, ali moramo očuvati našu tradiciju, moramo očuvati našu djedovinu i na neki način naučiti mlade generacije da to isto rade i da nećemo zaboraviti neke stvari iz naše prošlosti i načine na koje smo radili suvenire, način na koji smo radili licitare i sve ono po čemu je Zagorje poznato. Vodeći ljudi Krapinsko-zagorske županije su obećali da će se ovaj natječaj provesti sljedeće godine i pozvani su svi koji čuvaju i njeguju tradiciju da se na njega jave.